Plava. Žuta. Narančasta. Crvena. Roza. Ljubičasta. Smeđa. Zelena. Siva. Bijela. Plava. Žuta. Narančasta. Crvena. Roza. Bijela. Smeđa. Zelena. Ljubičasta. Siva. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1 jabuka. 2 limuna. 3 naranče. 4 banane. 5 jagoda. 6 rajčica. 7 paprika. 8 šljiva. 9 brokula. 10 krušaka. Slovo A. A kao auto. Slovo B. B
B kao banana. Slovo C. C kao cvijet. Slovo Č. Č kao čekić. Slovo Ć. Ć kao ćup. Slovo D. D kao duga. Slovo Dž. Dž kao džip. Slovo Đ. Đ kao đak. Slovo E. E kao epruveta. Slovo F. F kao fen. Slovo G. G kao gljiva. Slovo H. H kao helikopter. Slovo I. I kao igla. Slovo J. J kao jabuka. Slovo K. K kao konj. Slovo L. L kao lopta. Slovo Lj. Lj kao ljuljačka. Slovo M. M kao mačka. Slovo N. N kao naočale. Slovo Nj. Nj kao njiva. Slovo O. O kao olovka. Slovo P. P kao pas. Slovo R. R kao riba. Slovo S. S kao sladoled. Slovo Š. Š kao šešir. Slovo T. T kao tobogan. Slovo U. U kao uže. Slovo V. V kao vlak. Slovo Z. Z kao zebra. Slovo Ž. Ž kao žaba. Učimo boje. Žuta boja. Limun je žut. Banana je žuta. Zvono je žuto. Narančasta boja. Bunteva je narančasta. Mrkva je narančasta. Bager je narančast. Crvena boja. Jagoda je crvena. Kapa je crvena. Jabuka je crvena. Zelena boja. Trava je zelena. Loptica je zelena. Djetelina je zelena. Plava boja. Balon je plav. Leptir je plav. Kišobran je plav. Ljubičasta boja. Bojica je ljubičasta. Hobotnica je ljubičasta. Mašnica je ljubičasta. Roza boja. Knjiga je roza.
Majica je roza. Naočale su roze. Smeđa boja. Klupa je smeđa. Oko je smeđe. Kutija je smeđa. Siva boja. Maca je siva. Kanta je siva. Slušalice su sive. Crna boja. Auto je crn. Nota je crna. Gitara je crna. Bijela boja. Zastava je bijela. Zub je bijel. Puzla je bijela. Žuta. Narančasta. Crvena. Zelena. Plava. Ljubičasta. Roza. Međa. Siva. Crna. Bijela. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Jedanaest žirafa. 12 patkica. 13 lavova. 14 kravica. 15 žabica. 16 pingvina. 17 pčelica. 18 ribica. 19 svinjica. 20 bubamara. Slovo A. A kao antilopa. Slovo B. B kao bubamara. Slovo C. C kao crvena panda. Slovo Č. Č kao čaplja. Slovo Ć. Ć kao čuk. Slovo D. D kao dabar. Slovo Đ. Slovo Đ. Slovo E. E kao emu. Slovo
F. F kao fazan. Slovo G. G kao gazela. Slovo H. H kao hrčak. Slovo I. I kao iguana. Slovo J. J kao jež. Slovo K. K kao kokoška. Slovo L. L kao lav. Slovo Lj. Lj kao ljenjivac. Slovo M. M kao majmun. Slovo N. N kao nosorog. Slovo Nj. Nj kao njorka. Slovo O. O kao ovca. Slovo P. P kao pčela. Slovo R. R kao rakun. Slovo S. S kao slon. Slovo Š. Š kao šišmiš. Slovo T. T kao tigar. Slovo U. U kao ulješura. Slovo V. V kao vidra. Slovo Z. Z kao zebra. Slovo Ž. Ž kao žirafa. Žuta, zelena, crvena, plava, smeđa, crna, narančasta, ljubičasta, bijela, siva, ružičasta, roza, plava, crvena, roza, bijela, zelena, crna, žuta, smeđa, ljubičasta, narančasta,
ružičasta, siva, žuta, narančasta, crvena, roza, ružičasta, ljubičasta, plava, zelena, smeđa, crna, siva, bijela. Učimo brojeve. 1. Broj 1. 2. Broj 2. 3. Broj 3. 4. Broj 4. 5. Broj 5. 6. Broj 6. 7. Broj 7. 8. Broj 8. 9. Broj 9. 10. Broj 10. Slovo A. A kao autobus. A kao auto. A kao ananas. A kao avion. Slovo B. B kao brod. B kao bubamara. B kao banana. B kao bager. Slovo C. C kao cipele. C kao crv. C kao cesta. C kao cvijet. Slovo Č. Č kao čizme. Č kao čekić. Č kao četkica za zube. Č kao češnjak. Slovo Č. Č kao čup. Č kao čuk. Slovo D. D kao dvorac. D kao doktor. D kao deva. D kao drvo.
Slovo dž. Dž kao džem. Dž kao džip. Dž kao džemper. Slovo đ. Đ kao Đurđica. Đ kao đak. Slovo e. E kao eskim. E kao emu. E kao električni romobil. Slovo f. F kao fazan. F kao fen. F kao frula. Slovo g. G kao gljiva. G kao gepard. G kao gitara. G kao guska. Slovo h. H kao helikopter. H kao haljina. H kao hlače. Slovo i. I kao igla. I kao igračke. I kao iglu. I kao iguana. Slovo j. J kao jabuka. J kao jagoda. J kao jaje. J kao jež. Slovo k. K kao kapa. K kao kamion. K kao kruh. K kao kruška. Slovo l. L kao lopta. L kao lav. L kao Lego kocke. L kao lisica. Slovo lj. Lj kao ljuljačka. Lj kao ljama. Lj kao ljestve. Lj kao ljiljan. Slovo m. M kao magarac. M kao mrkva. M kao mrav. M kao metla. Slovo n. N kao naranča. N kao nož. N kao nosorog. N kao noj. Slovo nj. Nj kao njuška. Nj kao njiva. Nj kao njoki. Slovo o. O kao oblak. O kao ovca. O kao orao. O kao olovka. Slovo p.
P kao pas. P kao papuče. P kao pahulja. P kao patka. Slovo R. R kao rotkvica. R kao robot. R kao rak. R kao raketa. Slovo S. S kao sladoled. S kao slon. S kao sunce. S kao sidro. Slovo Š. Š kao šljiva. Š kao štipaljka. Š kao šator. Š kao škare. Slovo T. T kao T-rex. T kao tigar. T kao traktor. T kao tuljan. Slovo U. U kao uže. U kao usisivač. U kao uho. U kao upaljač. Slovo V. V kao vatra. V kao vjeverica. V kao vlak. V kao vuk. Slovo Z. Z kao zmija. Z kao zub. Z kao zvono. Z kao zebra. Slovo Ž. Ž kao žaba. Ž kao žirafa. Ž kao žarulja. Ž kao žir.